Poštovani gledatelji, dobrodošli u studio televizije Zapad i u naš program. I ovog puta moj je gost gospodin Domagoj Mikuš, direktor komunalnog Zaprešić i vodoopskrbe i odvodnje Zaprešić. Dobar vam dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. Ovih dana vodoopskrba i odvodnja Zaprešić poslala je svojim korisnicima jednu obavijest. O čemu se radi i kome ste ju poslali? Da, ovih dana su išle obavijesti, dakle već jedna runda obavijesti je već išla prošle godine. Radi se o obavijesti o mogućnosti priključenja, odnosno korištenja usluge odvodnje. Dakle, nakon završetka radova na aglomeraciji po pojedinim građevinskim dozvolama, kako je dobivena koja uporabna dozvola za određeni dio područja, kad su se stekli uvjeti za priključenje naših korisnika, vodoopskrba i odvodnje šalje obavijest svim tim korisnicima koji smiju priključiti svoje interne instalacije i početi koristiti uslugu odvodnje. To se odnosi na grad Zaprešić i okolne općine, odnosno područje koje aglomeracija pokriva. Tako je, to se odnosi na područje koje je obuhvaćeno ovim projektom, dakle projektom aglomeracije, i odnosi se na grad Zaprešić i 6 okolnih općina gdje se vrše radovi. Koliko ste do sad poslali obavijesti, koliko je preostalo korisnika koji se još trebaju priključiti? Pa u prvoj rundi je poslano nešto preko 400 obavijesti na području Brdovca. To su nam bile prve dozvole, odnosno prva područja na kojima smo proveli tehnički pregled i dobivena je uporabna dozvola. Sad idu obavijesti, odnosno izašle su van, već dio će još izaći za područje općine Bistra i također općine Brdovec. Kažem, kako koji tehnički pregled je obavljen, tako se šalju i te obavijesti našim korisnicima. I kad korisnik zaprimi obavijest, što je on zapravo dužan učiniti? Pa u toj obavijesti više manje piše sve. Dakle, nakon dobivanja te obavijesti naši korisnici smiju priključiti svoje interne instalacije. Dakle, onaj dio od samog objekta, od kuće do priključnog okna koji ide na kanalizaciju. Dakle, tu ovisno o terenu i situaciji na samom objektu, neko ima manje, neko ima više posla oko toga. Ali evo, znači ljudi mogu sad prekopati te svoje dvorišta i spojiti te svoje vode u priključno okno. I onda će, mi smo dali nekakav primjereni rok da ljudi to sami odrade i nakon toga kreće i korištenje, odnosno naplata usluge. Kad bi krenula naplata? Pa naplata da kreće, to piše u samoj obavijesti, dakle, ovisno o području, znači mi kad pošaljemo obavijest dajemo nekakav primjereni rok našim građanima, da li to 30 dana, 40, 50 dana, ovisno o tome kad idu obavijesti, da spoje taj svoj interni dio na javnu kanalizaciju. I primjerice, ako su sad išle obavijesti van, onda će se usluga za mjesec ožujak će sadržavati i uslugu odvodnje, odnosno na računima će biti prikazana i usluga odvodnje. Tako da u svakom slučaju ima neki primjereni rok za spajanje tih internih instalacija. I zapravo su svi uvjeti određeni u vašim općim i tehničkim uvjetima, tako koje građani mogu pročitati i vidjeti gdje? Pa na našoj internet stranici, na internet stranici od vodoopskrbe i odvodnje Zaprešić d.o. su objavljeni opći tehnički uvjeti za isporuku vodnih usluga. I u tim općim i tehničkim uvjetima piše puno toga, od načina spajanja, kako se mora spojiti. A ponavljam ponovo, ako neko ima bilo kakvih još dodatnih upita, evo, može se slobodno javiti. Odlično. Hvala vam, gospodine Mikuš, na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti i do sljedećeg puta. Lijep pozdrav!